iskreno sam i nesretan, jer koliko sam mogao vidjeti, samo 46% birača je danas izašlo na izbore. Možda je nekima rezultat Mosta iznenađenje, meni osobno nije, jer znam da se iskren, čestit pristup i iskrena borba za obične naše ljude uvijek vrati. Da, na očigled nisu nam davali neke velike šanse, ali se ovakav pristup uvijek vrati. Dobra, zapamtite, dobra, čista priča ne može se ugasiti. Ne daju ljudi, niti dragi Bog. Zahvaljujem svima koji su se pridružili Mostu, riskirajući svoj komfor, svoj udoban život, izlažući se udarcima, jer su znali da ovakva Hrvatska koja se toliko napatila zaslužuje bolje. Moja mala Hrvatska, tako rijetko radosna, riječ jednog velikog pjesnika, mogli ste od naših kandidata čuti više puta za vrijeme ove kampanje. Posebno sam zahvalan mladim ljudima koji su danas ovdje i diljem Hrvatske, jer su prepoznali priču koju drugi nisu davali šanse, jer su dali svoje srce. Oni su trebali biti signalna raketa svima u Hrvatskoj, da je Most jedna drukčija priča i da je ovo tek početak. Zapamtite, Hrvatska se probudila, mi dolazimo. I ono što ste mogli vidjeti danas ovdje i na semaforima je tek početak. Hvala svima na povjerenju koju su nam dali, a ja im u ime svih ovdje obećajem da ih nećemo iznevjeriti. I to ćemo svojim radom kroz Hrvatski sabor i dokazati. Borit ćemo se za Hrvatsku u kojoj se neće tolerirati korupcija, u kojoj će pravosuđe biti pravedno i efikasno, u kojoj će svatko od svog rada moći pristojno živjeti, gdje ćemo imati kvalitetno obrazovanje. Borit ćemo se za pravedan izborni sustav i zato da ljudi kroz referendum mogu odlučivati, da će se poštivati volja građana, da će oni moći izreći svoje mišljenje, da će do toga oni koji vladaju držati. Mislite li da tražimo puno? Ne bih rekao. Mislim da smo vam u zadnja 2 mjeseca pokazali koliko smo uspjeli. Mi dolazimo.